da se Alani zahvalim na današnjem dolasku. Došli na preskonferenciju povodom 100 dana mandata općinskog načelnika. Obratit će vam se općinski načelnik Nedim Muzak. Zvolite načelnik. Hvala prijevo. Evo prije nego što krenemo sa pripremljenim materijalom, želim još jednom svima da vam se iskreno zahvalim što ste i ovako teškim uslovima ipak izdvojili svoje vrijeme, pokazali svoju zainteresovanost da budete danas ovdje s nama, da razgovaramo o svemu onome što smo planirali da radimo naredne 4 godine u području općine Iliđa, da razgovaramo o onom što smo uradili u prvih 100 dana mandata. Prvih 100 dana mandata ovdje u općini Iliđa. Ono što je suština ove preskonferencije i jedan od većih razloga zašto ovo radimo jeste da prezentujemo široj javnosti da plan koji smo imali i sa kojim smo prošli kroz kampanju i napravili ubjedljivu pobjedu ovdje na Iliđa, to je naš plan za Iliđu 2020-2024 koji smo nazvali Iliđa dom dobrih ljudi. Želimo da pokažemo da kroz naše dosadašnje aktivnosti, kroz usvajanje budžeta i sve ono što smo uradili, da to nisu bila samo štura neka predizborna obećanja, nego zapravo da sve ono što smo obećali kroz našu predizbornu kampanju već smo implementirali i mogu slobodno reći preko 90% tih stvari smo implementirali već u prvom budžetu za 2021. godinu. Istina, neki od tih projekata smo u totalu implementirali, a neki naravno u fazama ćemo raditi u ove četiri godine. Ono što smo mi kroz naš plan program, kroz naš plan program zagovarali i govorili i kroz program, znači, koji smo nazvali Iliđa dom dobrih ljudi, govorili smo o efikasnosti i transparentnosti, o digitalnim transformacijama, dobra uprava za poslovanje, unapređenje osnovne infrastrukture i poboljšanje općine Iliđa kada je u pitanju razvoj, kada je u pitanju budućnosti, kada su u pitanju mladi. Pa možemo krenuti o redom, ja samo... Okay, znači, nekoliko samo ulaznih informacija. 15.12. kao što znate, Centralna izborna komisija je zvanično potvrdila rezultate lokalnih izbora kojima sam ja sa preko 18.000 glasova pobijedio za načelnika općine Iliđe kao kandidat četvorke. 23.12. sam zvanično preuzeo mandat ovdje u općini Iliđa i od 25.12. Božić smo krenuli sa radom. 30.12. smo imali konstituirajuću sjednicu općinskog vijeća, znači novi saziv općinskog vijeća. I ovo je plan, znači, za Iliđu 2020-2024 koji ste vi svi dobili i možete vidjeti sve ono što smo mi planirali da radimo u ove naredne 4 godine. Kada je u pitanju ovaj plan, tu možete vidjeti da smo izdvojili pitanje ekonomije industrijskih zona, poslovni inkubatori, centar za biznis i turizam, reforma javne uprave, bolji javni prijevoz, sigurna Iliđa, čista Iliđa, novi parking prostor i tako dalje, da vam ne čitam sa sve ovo redom. Također isto vrlo važne stvari koje smo podvukli jeste izgradnja osnovne škole na Stupu. Također, nova strategija razvoja općine Iliđa, posebno osvrt također i na strategiju razvoja sporta. Pored ove osnovne infrastrukture, što sam govorio, pa tu spada, na primjer, na kanalizacioni kolektor za Rakovicu. Velike napore ulažemo i dobro smo putu da konačno krenemo u realizaciju najvećeg infrastrukturnog projekta o kojem se priča zadnjih 50 godina, a to je izgradnja tramvajske pruge od Iliđe prema Hrasnici. Sada ćemo proći kroz zatečeno stanje i ono što smo zatekli kada smo došli u općinu Iliđa. Prva stvar je da je tekući deficit budžeta je bio 6 milijuna i 128 hiljada. O čemu se radi, znači planirana tekuća sredstva, tekući prihodi, tekući rashodi, bio je deficit 6 milijuna i 128 hiljada koji se kroz rebalans budžeta poslije pokrivao prenesenim i neutrošenim sredstvima iz prethodnih godina. Godinu prije nego što smo mi došli imali smo
prerešenih sredstava skoro 20 miliona. O čemu se ovdje radi? Znači, radi se da se nisu se dobro planirali redovni prihodi i također nisu se pratili redovni troškovi, odnosno realizacija budžeta, gdje se nakon dva mjeseca kada bi se ustanovilo da imamo taj disbalans između planiranih tekućih prihoda i rashoda, morao raditi ili rebalans budžeta ili poduzmati neke stvari kako bi se napravile korekcije. Znate, vjerujem svi za probleme kada su pitanje građevinske urbanističke dozvole. Pred same lokalne izbore, nekad 11.11. je općinska inspekcija problematizirala i dostavila službi za prostorno uređenje spisak od 109 problematičnih ili rješenja za građenje ili urbanističkih dozvola koje su imale po njima razlog za ništavost, i to je bio jedan od većih problema sa kojim smo se susreli. Evo, danas, hvala Bogu, mogu da kažem da smo na dobrom putu da skoro sve njih riješimo. Imali smo nekoliko sastanaka sa svim tim investitorima, imali smo razgovor u Zavodu za planiranje, imali smo u kantonalnom ministarstvu također razgovore na ovu temu, i mogu da kažem da od ovih 109 problematičnih bilo je nekih 38 građevinskih dozvola, da smo sad došli sa 38 na nekih 10 koje su još ostale da se riješe u narednom periodu. Problem sa zapošljavanjem, vi znate po mom dolasku da smo odmah poništili četiri javna poziva, odnosno konkursa kada je pitanje zapošljavanje. Imali smo problem da 33-34 uvidom kantonalnog inspektora, 33 do 34 dobili smo rješenja za poništavanje rješenja naših uposlenika koji su sa mjesta namještenika bez provođenja zakonskih procedura, bez državne agencije, promovisani u državne službenike. Također smo došli u općinu koja nema važeću strategiju razvoja i sa 2020. godinom istekla prethodna strategija razvoja. Ono što je vrlo važno spomenuti jeste da, nažalost, nismo u razgovoru i na kolegiju sa svojim pomoćnicima, nismo imali koordinatora koji je pratio strategiju razvoja do 2020. godine, kako bi imali kvalitetnu analizu procenta koliko je to realizovano prethodne strategije. Poduzeto je niz mjera, posebno sa britanskom ambasadom, sa američkom ambasadom, sa USAID-om, po pitanju donošenja nove strategije 2021-2027. i već smo na tom planu radili nekoliko pripremnih radnji i istraživanja koji će nam biti kao ulazni podaci za sam početak donošenja strategije razvoja. Također, jedan od velikih problema da općinska imovina nije evidentirana u poslovnim knjigama. Često se znamo dešavati da radimo neke eksproprijacije, da radimo neke druge stvari, da plaćamo to. Naravno, postoji dokumentacija da je to urađeno, ali nikad to nije evidentirano u bilancu kada je u pitanju općina. Također, kada je u pitanju budžet nije izvršavan u skladu sa odredbama Zakona o budžetu u federaciji, sa pravilnikom o knjigovodstvu budžeta u federaciji, to je dovelo do nenamjenskog korištenja budžetskih sredstava. Interesantna stavka je također nenaplaćena potraživanja u iznosu od 4.846.000. Većim dijelom sada ovi potraživanja su predmetom utuženja, a jedan manji dio je sada u fazi pripreme za utuženje. Nije implementiran zakon o financijskom upravljanju i kontroli unutar općine. Također, nije izvršena revizija poslovanja za 2019. godinu. Jedna ovako od interesantnih nabavki je, na primjer, nabavka 145 Microsoft licenciji u iznosu od nekih 47.000, koje nikad nisu uopšte aktivirane, nikad nisu, znači, upotrebljene. Netransparentno finansiranje ovog nevladnog sektora, i kada su u pitanju, mogu reći, skoro sva udruženja, i nije uopšte u skladu sa važećim, niti sa zakonom, niti sa važećim odlukama koje je ovo općinsko vijeće donoslo u nekom prethodnom periodu. Tako smo imali kroz budžet
bukvalno budžetske korisnike, nisu imali javne pozive koje bi omogućili transparentnu raspodjelu novca samim tim i pravdanje tih financijskih sredstava koja su bila dodjeljivana su bila ispod kriterija koji su propisani. Također, ovo je prouzrokovalo onda niz nekih poslije dešavanja pa se vrlo jednostavno može vidjeti i zaključiti da su, na primjer, novci sa pojedinih udruženja koja su dodjeljivana kroz nekakve aktivnosti koja su sprovodila ta udruženja završavale na privatnim računima općinskih vijećnika. Također, vrlo je evidentno i vrlo jednostavno se može vidjeti da su neke službe koje su dodjeljivale najveći dio ovih sredstava bile bukvalno privatizovane, da su zapravo oni koji su davali prijedlog budžeta, iznos sredstava, koliko će u nekim segmentima biti budžeta dodijeljeno nekim udruženjima, zapravo i krajnji korisnici tih sredstava. Interesantna stvar, također uposlenici općine Iliđa nisu ocijenjeni zadnje 4 godine, što je više nego dobar pokazatelj, što može da bude jedan od velikih razloga ukoliko smo imali nekih problema naših sugrađana u prethodnom periodu, da adekvatno se nije vodilo računa koji na koji način izvršava i radi svoje obaveze. Također imamo preko 150 pasivnih zakupaca javnih površina, često se zna da na tim javnim površinama postoje i neki privremeni objekti koji uopšte nisu u funkciji, nisu bili predmetom tretiranja u smislu da ukoliko je pasivni zakupac, da se pošalje neko obavještenje, da se ti privremeni objekti uklone kako ne bi izazvali neke neželjene situacije i tako dalje. Nikad nije, iako je kroz sistematizaciju općine Iliđa postoji služba interne revizije, na primjer, nikad nije uspostavljena služba interne revizije općine Iliđa. I evo, ako ste malo prije pratili kada sam rekao takozvani FUK, evo sada se interna revizija i sve one stvari koje su neki dodatni način trebale da doprinesu praćenju procesa i svega onoga što se dešava u općini, što bi dodatno bila neka kontrola svih dešavanja, nije taj sistem bio adekvatno uspostavljen ili ga nije bilo nikako. Pa tako, na primjer, u 2020. godini imali smo planirani nekih, ja bih rekao, nerealno 25 miliona budžeta samo u dijelu kapitalnih projekata, pa se je realizovalo nekih 11 i po skoro 12 miliona i, na primjer, od tih 12 miliona preko 50% od tog iznosa su dobile 3 kompanije za neke najveće poslove su bili izvođači, bukvalno su bile tri kompanije. U razgovoru sa drugim kolegama i vi isto tako znate, bilo koji posao kad radite, vrlo je teško da jedna firma dva puta na tenderu pobjedi za neke različite stvari. Kod nas je preko 50% radile tri firme. Digitalizacija javne uprave također je na vrlo lošem nivou, iako je neke 2008. i 2009. godine su bile poduzete neke procedure, međutim to nije implementirano i nije, mogu da kažem slobodno, potrebno nikako ni korišteno. Čak i oni programi koji smo imali kada je u pitanju računovodstvo, kada su pitanje neki drugi segmenti, iako su postojali, iako su se plaćale licence, uopće se nisu se koristili. Ono što smo mi uradili i naravno slijed koraka koji smo poduzeli nakon što smo uvidjeli ovu situaciju, svjesni smo da smo morali krenuti sami od sebe i da smo morali unapređivati i popravljati stvari unutar nas, unutar same općine, kako bi onda kada to popravimo, uredimo, uspostavimo neki bolji sistem, mogli dalje bolje da radimo i da implementiramo sve one stvari koje smo planirali. S tim u vezi poduzeto je niz mjera sa ciljem poboljšanja transparentnosti rada, usklađenosti poslovanja sa zakonskim odredbama i uspostavom efikasnije javne uprave. To nam je bio jedan od ključnih predizbornih obećanja i to nam je bila jedna od ključnih stvari koje smo govorili da ćemo raditi. Kao što sam rekao, po pitanju ovih 109 spornih građevinskih i urbanističkih dozvola poduzeli smo niz koraka, nekoliko sastanaka i sa Zavodom za planiranje i sa Ministarstvom kantona koje je nadležno za ovo. Također, veliki broj sastanaka smo imali sa samim privrednicima i sa investitorima, jer nekako u prvoj toj fazi je prošla informacija, došao je novi načelnik i kao poništava i tako dalje. Međutim,
kada smo ušli jel, u dubinu tog problema, vidjeli smo zapravo o čemu se radi, vidjeli smo datume, vidjeli smo sve ono šta je i na koji način je to bilo poduzeto. Ono što mene raduje je da svi oni koji su imali taj problem i koji su se obratili ovdje, znači vidjeli su da postoji dobra namjera ovoga načelnika i da postoji dobra namjera ove uprave da rješavamo zajedno te probleme. Kao što sam vam rekao, 38-39 građevinskih dozvola, došli smo na neki 9-10 sad koji su isto tako u fazi rješavanja. Konkurs sam već spomenuo da 33 radna mjesta, znači prilikom nadzora kantonalnog inspektora utvrđene su 33 zaposlena koji su bili unapređeni sa mjesta namještenika, čak imaju neki su i za šefove stručnih službi unapređeni, uglavnom sa namještenika su unapređeni u državne službenike. Znate sami po zakonu da je to jedino moguće uraditi kroz proceduru koja nalaže Agencija za državnu službu. Također, stvar koju smo uradili kada je pitanje obračun plate uposlenicima općine Iliđe, znači usklađen je sa zakonskim okvirom koji podrazumijeva da se plata obračunava sa važećim pripadajućim koeficijentom puta osnovica. Prije je to bilo po minimalnoj satnici zagarantovanoj u federaciji koja se tiče minimalne plate, a ne tiče se obračuna ovih plata. Ono što je vrlo važno, smo na početku, prva smo općina koja se javila po raspisivanju javnog poziva Uredu za borbu protiv korupcije i upravljanja kvalitetom kantona Sarajevo, potpisali smo sporazum sa njima i u tom sporazumu smo naveli da želimo da usko surađujemo s njima i sve ono što oni propisuju u cilju transparentnijeg i boljeg poslovanja da ispunjavamo. Već da sad smo nekoliko tih stvari koje su nam oni naložili uradili, izvijestili o tome. Ono što je nama vrlo važno bilo na početku i na što smo posebno ponosni, na što nam je dalo dodatnu snagu i energiju za borbu kroz sav ovaj period, jeste odnos koji smo uspostavili evo sa stranim ambasadama, prvenstveno tu mislim na ambasadu Velike Britanije sa kojom smo već uradili nekoliko projekata, izrađeni i predstavljeni su standardi integriteta i transparentnosti u postupcima zapošljavanja, dodjele novčanih sredstava neprofitnim organizacijama i drugima putem javnih poziva kada su u pitanju javne nabavke, izdavanje dozvola i saglasnosti te inspekcijskog poslovanja u kojem postupa općina Iliđa. Šta se zapravo tu desilo? Mi smo u suradnji sa britanskom ambasadom, sa kompanijama sa kojima oni surađuju, napravili smo istraživanje unutar same općine, vidjeli su koje su nam to kritične tačke. Oni su razgovarali i sa mojim pomoćnicima, razgovarali su o procesima i svemu onome što oni sprovode, na koji način sprovode unutar općine. Oni su napravili jednu dobru analizu i na kraju smo imali prezentaciju standarda koji su kao prvi korak za izradu plana integriteta općine Iliđa. Tu mislimo pod tim planom integriteta bukvalno mislimo definisanje svih ovih procesa koje sam gore naveo. Veliku podršku nam je dao i sami ambasador Velike Britanije. Ovom prilikom se zaista zahvaljujem na svoj podršci koju su nam ukazali i mi ćemo i dalje nastaviti suradnju sa njima i on će biti sigurno jedan od naših partnera i u nastavku istraživanja i svi oni potrebni predradnji koji su potrebni za donošenje kvalitetne, realne i sprovodive strategije razvoja općine Iliđa. Također, kada je u pitanju ova transparentnost i kada je u pitanju naše poslovanje, sjednice općinskog vijeća su dostupne građanima. Imamo live prenos na YouTube kanalu, imamo direktan prenos na lokalnom našem radiju ASK. Ono također što smo uradili kada je u pitanju dostupnost našim građanima i transparentnost kada je u pitanju njihovo učešće u samom poboljšanju uslova stanovanja na području općine Iliđa, također imamo i Viber broj na koji mogu direktno službi za inspekcijske poslove uslikati i poslati poruku sa nekim problemom. Evo, ja sam prije 2-3 dana sam baš objavio jedan pozitivan primjer gdje je neka gospođa uslikala neki dio pored njene zgrade i bukvalno u roku 3-4 dana se inspekcija izašla na teren, naložila vlasnik da to ukloni, jer otprilike takav je postupak
ukoliko se radi o privatnom posjedu, izađe inspekcija, naloži one radnje koje treba da uradi, ukoliko oni to ne urade, onda imamo naše javno preduzeće koje izađe i uradi taj potrebni posao i ispostavi se faktura onome ko nije želio to da uradi. Uglavnom, nešto smo zaista na dosta pozitivnih kritika kada je u pitanju ovaj IDB. Započete aktivnost na izradi integriteta strategije razvoja općine Iliđa za period 2021-2027. To sam vam već rekao, znači kroz sva ova istraživanja, kroz ove partnerske odnose, radimo niz pripremnih radnji kako bi na osnovu tih kvalitetnih istraživanja i podataka krenuli u izradu strategije razvoja. Izradu situacijalne analize u suradnji, kao što sam rekao, već sa britanskom ambasadom. Također pokrenuta je procedura ova koja sam rekao kada je u pitanju interna dodatna kontrola. Pokrenuta je procedura za implementaciju zakona o financijskom upravljanju i kontroli u javnom sektoru. Imenovan je tim koji će sprovoditi sve te mjere i svu tu kontrolu koja je potrebna unutar same općine. Prije samog donošenja budžeta također smo, ono što smo govorili kada smo zatekli, kada je u pitanju trošenje budžeta i način kako se troši, donijeli smo niz izmjena i dopuna odluka radi transparentnije dodjele financijskih sredstava udruženjima i neprofitnim organizacijama, gdje smo kroz te odluke, izmjene i dopune tih odluka, naveli da sva ta sredstva ćemo dodjeljivati putem javnog poziva na način da se aplicira na javni poziv za redovne i za redovne aktivnosti i za projekte, na primjer kada su pitanje oblast sporta, i na kraju godine naravno ima propisan formular na osnovu koje godine moraju da pravdaju sredstva iz prethodne godine. Naravno, propisanim načinom, pored narativnog, moraju i financijski izvještaj da podnesu, u sklopu kojeg će biti fiskalni računi, biti izvodi sa banke itd. gdje bi potpuno transparentno oni opravdali sva ta svoja sredstva. To će nam dati sigurno rezultat da ćemo možda smanjiti broj korisnika koji će koristiti, ali zato oni koji su zaista u potrebi, koji imaju potrebu da koriste veća sredstva kada pitaju sport, kultura, obrazovanje i neke druge, će sigurno imati mogućnost da povuku i veća sredstva. Također, ovo se isto odnosi i kada su u pitanju boračka udruženja, iako su imali odluku iz 2009. godine da se boračkim udruženjima također trebaju sredstva da dodjeljuju putem javnog poziva, to nije bila praksa u prethodnom periodu. Na drugoj redovnoj sjednici usvojen je budžet općine Iliđa u iznosu 39 miliona i 100 hiljada, sastoji se od tekućih prihoda planiranih u iznosu od 26 miliona i prenesenih sredstava iz prethodne godine u iznosu od 13 miliona. Ono što je važno istaći ovo za ovaj period, od kako smo usvojili budžet, pratimo planirane tekuće prihode i oni su u skladu sa ovim planiranim, čak nekoliko procenata su i iznad ovoga planiranog, i naravno to ćemo nastaviti raditi u narednom periodu, kako ne bi, da je Bože, došlo u situaciju kako su bili prethodnici kada je u pitanju budžet. Također, osigurana su sredstva i stvorene su pretpostavke kroz ovaj budžet za, kao što sam rekao na početku, za neke projekte za djelimičnu, a neke projekte za potpunu realizaciju već u 2021. godini, kada su projekte iz ovog plana koji sam rekao 2020-2024. Ono što je važno spomenuti, zbog sve ove situacije u kojoj se sada nalazimo, kada je u pitanju i pandemija i svi problemi koje ona prouzrokovala, kako socijalni, tako i ekonomski, vrijedno je istaći da 50%, skupaj 50% budžeta se izdvaja na kapitalne projekte i možemo reći da je ovaj budžet zaista razvojni, a posebno smo uzeli u obzir ovu socijalnu komponentu, imamo 2 miliona i 300 hiljada predviđenih na toj stavci. Ovo je 11 budžetskih programa kroz koji je definisan budžet i njih ćemo razraditi na narednim slajdovima detaljno. Ovdje možete vidjeti, predviđena su značajna sredstva kada pitaju sigurnost, privreda, socijala, boračka populacija, kultura, sport, obrazovanje, tako dalje. Evo, na primjer, samo za isplate stipendija imamo 622.000, participacija u liječenju 150.000, sufinansiranje troškova za medicinsku potpomognutu oplodnju 50.000, jednokratne novčane pomoći i evo, tako dalje, da sad ne nabrajam ovo sve redom. Također, ovdje je vrlo važno istaći, na primjer, transfer
za nabavku opreme policijsku upravi Liđa u iznosu od 50.000 konvertibilnih maraka, gdje ćemo uniformisanu policiju i u jedinicu specijalnu posebno opremiti opremom, i to je vrlo važan aspekt kada je pitanje sigurnost zbog svih ovih problema koje imamo pored korone, koje imamo i sa ovom migrantskom krizom koja je posebno se tiče ovdje općine Liđa. Ono što je važno također spomenuti i implementacija strategije prema mladima, imamo 100.000 maraka, nove stvari, na primjer nagrade za dobitnike priznanja zlatne i srebrne značke ukoliko bude se područje općine Liđa, također su predviđena sredstva. I imamo također kada su u pitanju mladi, još je podrška kod stambenog zbrinjavanja, subvencija plaćanja poreza. Kapitalni budžet u službi razvoja općine Liđa, i ovdje smo sada detaljno pobrojali ove stvari o kojima smo govorili u našem planu i programu. Uređenje aerokorta 80.000, ovo što je ovaj primjer vrlo važno, govorili smo o energetskoj efikasnosti i utopljavanju stambenih zgrada. Pored programa koji općina Liđa, na primjer, ima sa vladom kantona Sarajevo, gdje imamo učešće od nekih 30% općine Liđa, za što izdvajamo 100.000 konvertibilnih maraka, imamo potpuno novu stavku od 200.000 konvertibilnih maraka koju ćemo mi realizovati kroz javni poziv na području općine Liđa, gdje želimo da utoplimo što je moguće više stambenih jedinica, kako bi na takav način podigli energetsku efikasnost u tim objektima, samim tim i pokušali da se borimo protiv ovog zagađenja zraka, protiv smoga i magle koja je česta pojava ovdje na području općine Liđa. Također, evo, jedan vrlo interesantan projekat i bit će sigurno kada se završi, bit će lijep za posjetiti jer će imati više efekata, na primjer uređenje Limskog mosta. Također, kada je u pitanju izgradnja i rekonstrukcija javne rasvjete, vrlo važan projekat za nas, izgradnja i projektovanje sekundarne vodovodne mreže po mjesnim zajednicama. To je jedan od gorućih problema u našim mjesnim zajednicama kao što su Blažuj, Osijek i Rakovica. Mi smo jučer imali sastanak sa ministrom Enverom i sa direktoricom vodovoda, gdje smo dogovorili da bukvalno u narednih 15-20 dana izlazimo na teren i počinjemo radove u iznosu od 850.000 konvertibilnih maraka, i oni se tiču samo vode i kanalizacije u području općine Liđa. Najvećim dijelom je tu, kako se zove, obuhvaćen upravo ovaj dio o kojem se govorio, mjesnih zajednica. Jedan od većih projekata koje radimo i već smo u podmakloj fazi priprema i nekih projekata koji su predradnje za ovaj uređenje centralnog dijela Liđe, Rustem Pašine ulice, proširenje male alije i šetnice. Također imamo ovdje još niz kapitalnih projekata koji bi ja izdvojio, na primjer, rekonstrukciju obdaništa u Lužanima, koja je već u podmakloj fazi. Također rekonstrukcija javnih ustanova kulturno-sportskog centra i Liđe i Hrasnice. I jedna vrlo važan segment, također regulacija i uređenje čišćenje vodotoka na području općine i Liđa, zato što znate da u prethodnom periodu su imali velike probleme kada su pitanje poplave i ta dešavanja. Kada pitanje cestogradnja, održavanje cesta, izrada novih saobraćajnica, imamo 5.610.000. Sada ćemo proći kroz projekte koje smo mi realizovali već u prvih 100 dana. Isplatili smo preko 700 stipendija za učenike i studente, finansirano 20 slučajeva za potpomognutu oplodnju, isplaćeno 150 jednokratnih novčanih pomoći, isplaćeno 277 jednokratnih pomoći za lica u stanju socijalne potrebe, 44 participacije liječenja teško oboljelih u iznosu između 1.000 i 5.000 konvertibilnih maraka, izvršen premijer i uvodimo u realizaciju izvođače radova za 30 ulica koje se asfaltiraju uz učešće građana, još dodatnih toliko koje mi sami finansiramo, to je preko nekih 60 ulica koje ulazimo u realizaciju asfaltiranja i sanacije. Uspostavljena je dobra suradnja i sa predstavnicima kantonalnih i sa predstavnicima federalnih vlasti. Kad govorim o predstavnicima kantonalnih, znači tu govorim za sve zastupnike sa područja općine Liđe, bez obzira koje stranci pripadaju, oni su došli ovdje na sastanak i razgovarali smo o gorućim problemima Liđe. Zbog ove pandemije i svega ovoga, malo smo uskraćeni za tu suradnju i razgovore sa privrednicima, pa smo mi počeli obilaziti privrednike po adresama. Mislili smo ovdje praviti veći sastanak i razgovor sa njima. Također, kada je pitanje administracija, pokrenuli smo sve radnje koje su bile potrebne sa naše strane vezano za izletište Stojčevac.
jedna vrlo važna informacija, možda nekome zvuči je to onako, ali vrlo važna informacija da je ponovo uspostavljena autobuska linija od Hrastnice do Vješnice. To nama je od izuzetnog značaja, zato što, na primjer, studenti, učenici koji idu u grad na fakultet ili idu u školu, znači morali su po nekoliko prevoza da promijene, često jedan od tih prevoza najmanje kasnije itd. Ovo je zaista vrlo važna informacija i olakšava svakodnevni život naših sugrađana. 50 kontejnera na području općine Ređa za stakleni otpad posebni, i ovo je projekat koji radimo, koji radi i druge lokalne zajednice. Jedan vrlo dobar marketinški događaj koji je bio na području općine Ređa, također i ekonomski, kojem smo mi dali svoje učešće, jeste održavanje sportska manifestacija Balon ABA 2 lige u košarci ovdje kod nas na Ređi. Općina Ređa je zajedno sa košarkaškim klubom Spars bila domaćin tog dešavanja i efekti i marketinški i ekonomski su se multiplicirali i više nego je isplativo bilo to što se uradilo. Jedan od najvećih problema sa kojim sam se susreo kada smo došli ovdje je migrantska kriza na području Bosne i Hercegovine, posebno području općine Iliđa, i znate da je općina Iliđa bila najgora po pitanju migrantske krize. Imali smo najveći broj migranata u našem migrantskom centru Blažuju. Pokrenuo sam niz pitanja i niz sastanaka bukvalno sa svim nivoima vlasti. Kantonalni, federalni, državni ministar MUP-a, državni ministar sigurnosti, IOM, predstavnici odjela za stranci itd. Da vam ne širim dalje tu priču. Ovdje vidite sastanak i to je bio jedan od sigurno najvećih sastanaka koji se ikad održao u prostorijama općine Iliđa, gdje su došli svi predstavnici ovih tijela koje sam nabrojao. Dobili smo čvrsto obećanje da se neće povećati broj migranata u Blažuju, da će sa tehničke strane dati podršku za uređenje tog kampa, stavljanje pod video nadzor, uređenje ograde i onda materijalno-tehničkih sredstava koja smo mi prebacili direktno na MUP kantona Sarajevo i taj dio da rade sa njim. Ono na što smo posebno ponosni jeste da su te mjere zaista koje smo poduzimali, koje smo radili i dan danas radimo, jer imamo i osobu koju smo imenovali po zaključku sa tog sastanka koja svakodnevno boravi na terenu, snima situaciju, obavještava nas, mi obavještavamo MUP i Liđe i tako dalje. Imamo rezultat, ovo je bilo do aprila sa 3400, na 2000 migranata se smanjio broj, a evo prema nezvaničnim informacijama koje sam dobio prije dan, dva, broj migranata je 1700. Znači sa 3400 smo smanjili broj migranata na 1700, što je značajan broj. Ovo je sigurno jedna od najvažnijih i najboljih stvari koje smo mogli uraditi u prethodnom periodu. Također, općina Iliđa zajedno, moji pomoćnici i kolegi, smo se okušali i uhvatili smo se u koštac sa ovom pandemijom i uhvatili smo se sa ovim vanrednim situacijama i mislim da smo zaista u prethodnom periodu pokazali da građani općine Iliđa mogu da jednostavno da nam daju, mogu vjerovati u ovo što mi radimo, jer smo pokazali da zaista možemo upravljati, da možemo upravljati ovom situacijom, gdje smo na najbrži mogući način, najefikasnije sproveli nekoliko mjera i evo one zaista daju rezultat. Nakon što smo usvojili plan djelovanja štaba civilne zaštite, izvršili smo pranje i dezinfekciju kompletne općine Iliđa, javnih površina, ustanova, izvršili smo dezinfekciju svih haustora u zgradama na području općine Iliđa, uspostavili smo infopunkt koji se nalazi ispred općine sa dva šaltera da smanjimo protok građana i da bude što je moguće manji broj kontakata. Također, pored toga, u rekordnom broju bukvalno 24 sata smo pronašli lokaciju i odradili sve pripremne radnje kada je u pitanju drive-in testiranje na području općine Iliđa i evo prema informacijama koje imamo, to zaista besprijekorno funkcioniše. Neću reći svakodnevno, ali sedmično i u roku 10-15 dana imamo sastanke sa predstavnicima i Doma zdravlja i policije i gdje mi zaista od svih svojih sredstava koje nabavljamo vršimo redovno doniranje, sufinansiranje svih ovih stvari za koje oni iskažu potrebu, ne znam, zaštite, maske, dezinfekcijnih sredstava itd. Ovo su započete aktivnosti sa međunarodnim institucijama. Britanska ambasada, USAID, UNDP, Impact, to je ono što sam govorio, koji rade u saradnji sa vladom Švicarske.
ostvarena je komunikacija sa drugim općinama u drugim državama. Evo, mi ćemo već na narodnoj sjednici vijeća imati nekoliko prijedloga za zvančnu potpisivanje zvančnog memoranduma o suradnji općine Iliđa sa nekim drugim općinama. Također, vrlo važne, vrlo važne stvari kada je u pitanju pomoć privredi. Znači, poduzeli smo niz mjera, prvenstveno mislim na umanjenje zakupa za korisnike poslovnih prostora i javnih površina koje su u vlasništvu općine Iliđa za period onaj prethodni koji mi nismo bili od proglašenja pandemije, ukoliko su nastali neki troškovi, napravit ćemo sad reprogram da te dugove mogu da otplaćuju na rate. Za ovaj period, znači u ovoj godini, period zabrane rada, a korisnici budu korisnici naših prostora općine Iliđa ili javnih površina, oslobodit ćemo ih plaćanja, a za ovaj drugi period gdje bude redukovano, da kažem tako nekako, njihovo poslovanje ili ne bude u potpunom kapacitetu, ćemo također napraviti mjere, napravit ćemo mjere popusta. Također, na prošloj sjednici vijeća smo donijeli odluku da svi investitori koji imaju po zakonu mogućnost da rentu koju prilikom dobivanja građevinske dozvole moraju platiti, plaćaju u 12, mogu plaćati u 12 rata. Mi smo za sve one koji su u prethodnoj godini ostali dužni, u prethodnoj godini nisu uspjeli da plate, radi pandemije smo produžili na 2021. godinu, znači da mogu nastavljati u ratama to da plaćaju. Također, poljoprivredno zemljište u vlasništvu općine Iliđa sad ćemo staviti na javni poziv prema odazivu naših sugrađana, koliko bude zainteresovanost, toliko ćemo i to poljoprivredno zemljište pripremiti da potpuno besplatno dodijelimo svim našim sugrađanima koji žele eventualno da koriste to poljoprivredno zemljište. Također, kada su pitanje o javne površine, poduzeli smo niz nekih radnji kako bi ustanovili da li podatak koji imamo unutar administracije odgovara podatku koji se na terenu nalazi. I također smo pripremili sad jedan javni poziv za sve one koji imaju dugovanja prema općini Iliđa, napravit ćemo javni poziv da ćemo potpisati sporazum da im se oproste zakonske zatezne kamate, a da oni plate glavnicu. Ono što nam isto vrlo važno u području općine Iliđa, čišćenje zelenih površina. Već su poduzete neke mjere po pitanju ovoga, naše javno preduzeće će sada raspisati javni poziv za prijem 20 uposlenika sezonskih koji će se samo baviti čišćenjem i održavanjem općine Iliđa. Također, kroz strukture civilne zaštite imat ćemo nekih 10 povjerenika koji će biti aktivirani da rade na prevenciji i sanaciji korita rijeka na području općine Iliđa i mislim da ćemo već u nekom narednom kratkom vremenskom periodu, neka 2 mjeseca do 3, zaista moći Iliđi da vidimo efekte tih akcija. I ako ste vidjeli malo prije onaj Viber broj, znači sad ćemo uvezati i bukvalno mi danas kao naš sugrađan na Iliđi uslikate neku deponiju nelegalnu, uslikate neku situaciju koja nije baš lijepa za vidjeti, ona bukvalno ide inspekcija direktno ovim uposlenicima koji bukvalno sutra već mogu izaći na teren da to rješavaju. Naše javno preduzeće je potpisalo ugovor sa komunalnim rad da sav taj otpad može voziti na zvanično odlagalište smeća. I evo sad ovo je zadnji slajd kroz koji ćemo samo proći kapitalni projekti koji se sada dešavaju i koji već radimo. Radimo na Sarajevskoj obilaznici, rekonstrukcija vrtića Lužan, rekonstrukcija Hrasničke ceste, rekonstrukcija isključne trake Zapadni prilaz, regionalni put Butila Osijek Plandište, kružni tok na spoju Ibrahima Ljubovića Bosanskih Gazija, ratni put u Megmanu, ulica Stojčevac, izgradnja tramvajske pruge Iliđa Hrasnica i ovdje samo bih dodao lot 3B, to je spajanje kružnog toka u vlaku sa kružnim tokom u Mostarskom raskršću. Tu su već ozvančeni početak tih radova. Ja ću samo kroz prezentaciju još samo nekih par stvari da kažem. Sve ove aktivnosti koje smo sprovodili u prethodnom periodu kada je u pitanju COVID, pošto imamo redovno izvještavanje, također isto kao što je bilo pitanje sa migrantima, hvala Bogu možemo da kažemo da smo sretni da se tako kreću rezultati. U trenutku kada smo krenuli, neću reći da je to samo razlog da smo mi i naša aktivnost razlog toga, ali evo
pokazatelji su takvi da od nekih 830 aktivnih slučajeva na području općine Iliđa, sad smo na nekih 380 i imali smo dnevno preko 60 novih slučajeva, sada smo spali na ispod, hvala Bogu, na ispod 20. Ono što je interesantno možda ovako još za reći jeste da imamo pozitivne povratne informacije kada je u pitanju evo ovo prethodno zimsko održavanje koje je po komentarima naših sugrađana bilo bolje nego prethodnih godina. Još smo održali niz sastanaka koji nisu spomenuti kroz ovu prezentaciju. Tu prvenstveno mislim na sastanak sa direktorima osnovnih i srednjih škola na području općine Iliđa također, gdje smo dali podršku svim projektima koji su oni delegirali, od projekata da sva djeca trebaju da idu na plivanje do nekih infrastrukturnih projekata, bez obzira što to nije nadležnost opštine, ali jesu naša djeca, jesu naše škole na području općine Iliđa. Jedan interesantan podatak da većina osnovnih škola, na primjer, na području općine Iliđa uopšte nema građevinsku dozvolu. I tako tih nekih interesantnih podataka smo zaista čuli kroz te sastanke. Još jedna vrlo važna stvar koju smo pokrenuli i bit ćemo prva općina u Bosni i Hercegovini kao pilot projekat sa kultom jeste da smo mi negdje u našoj kampanji izrazili želju da općina Iliđa bude youth friendly općina, da bude općina koja će imati posebne neke programe za mlade. I mi smo tragali da vidimo šta je to, da li postoji neka vrijednost, propisi koji kažu da možete postati opština koja je pogodna za mlade na osnovu tih propisa. Nažalost, vjerujte, i mnoge razvijene države još uvijek nisu uspostavile te neke sisteme. Mi smo pronašli nekim zemljama kao što je Švedska i nekim drugim smo pronašli otprilike neke modalitete. Međutim, evo, već smo sklopili dogovor, da ne kažem sporazum ćemo zvančno potpisati. Vjerovatno ćemo i vas zvati na tu press konferenciju sa kultom koji će biti nosilac tog projekta i općina Iliđa će biti pilot općina za youth friendly općinu u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da će oni još odrediti jednu općinu iz RS-a koja, i tako da će to biti dvije općine koje će biti pilot općine. Kada su u pitanju kadrovske promjene općine Iliđa, također u prethodnom periodu su imali više kadrovskih promjena. Ono što je dobro da imamo dobre povratne informacije, da se ubrzali procesi tamo gdje smo napravili te kadrovske promjene, što je i normalno, jer veći broj naših pomoćnika, načelnika su uz sve ono što su uradili, i dobro i loše, i dobri se stvari dosta uradili, ali dugi niz godina su na jednom te istom mjestu, sama ta promjena funkcija je sama po sebi dala dobar rezultat. Kabinet načelnika je do sad održao preko 500 sastanaka raznih vrsta, sa privrednicima, sa pojedinačnim strankama, fizičkim licima itd. Bez obzira što imamo tešku situaciju kada je u pitanju pandemija, ne možemo da ne radimo i ne možemo da ne pravimo te sastanke koji su nam zaista potrebni. Ta komunikacija sa građanima nam je vrlo važna i te povratne informacije koje nam oni daju. Još nekoliko interesantnih i važnih stvari, na primjer, u općina Iliđa potpisala sporazum i sa memorialnim centrom Potočarima u Srebrenici, gdje smo ove godine kao budžetsku stavku stavili memorialni centar za funkcionisanje i za projekte koji oni realizuju. Realizovat ćemo sad već javni poziv za prijem volontera, neki 45 do 50 volontera ćemo imati u općini Iliđa. On će biti u godinu dana ostvariti, na osnovu toga onda moći ostvariti neke preduslove da mogu dalje da razvijaju svoje karijere. Imao bi još puno stvari da iznesem. Ja ću završiti sa ovim najvećim kapitalnim projektom, a to je tramvajska pruga. Tramvajska pruga je bila poslije vlade šestorke bila potpuno zanemarena tema i bila sklonjena u stranu. Ponovo je potpuno aktualizirana. Na čelu sa ministrom Štetom je puno stvari urađeno, evo čekamo samo zvaničnu povratnu informaciju i da krenemo u završne radove kada pitanje administracija, tu mislimo raspisivanje
tendera za izvođače radova, tako da prema ovome što sad imamo informacija, do kraja ove godine po pitanju te administracije bi mogli to da završimo, da se raspiše ovaj tender za izvođače, tako da već naredne godine bi mogli da uvodimo ovaj izvođača ovaj u radove. Mi ćemo odraditi, već sad kreće rekonstrukcija tramvajske pruge od Iliđe do Marin Dvora, čini mi se ta relacija, i krenut ću ovdje sa Iliđe, mi ćemo sad već uraditi neke predradnje koje su potrebne za tu tramvajsku prugu za Hrasnicu, jer navedena okretaljka kapacitet nije ni uglovi, sve sam više naučio po tim sastancima, ne odgovaraju ovaj kapacitet koji će biti potreban i za ovaj tramvaj prema Hrasnici. Samim tim aktivnostima i tim radama koje ćemo raditi već za nekih mjesec dana ili dva, ćemo odraditi prvu tu fazu pripremnu, odakle bi trebalo da kreće tramvaj za Hrasnicu. Bit će još rušenje par objekata tu u blizini te okretaljke i nastavljamo dalje sa radom. Ja vjerujem da ćemo mi već u narednih dva mjeseca administrativne stvari po pitanju svih ovih projekata riješiti u smislu javnih nabavki i svega i krenuti u realizaciju. Sada ako prođete kroz Iliđu možete vidjeti da je Iliđa već sad veliko gradilište, bilo je niz ovih projekata koji su stajali po godinu dana i dvije, imali su administrativnih problema, imovinsko-pravnih itd. Kroz ove sastanke prvenstveno mislim sa vodovodom, sa ministarstvima i sa fizičkim licima koji su na terenu eventualno bili neke smetnje, razgovore sa njima smo otklonili sve te probleme i krenuli smo u realizaciju tih projekata. Ja ću sa ovim ću završiti jer cijelim da ćete vi sigurno imati pitanja, tako da više volim da razgovaramo i da odgovaramo eventualno vaše pitanje nego da bude u ovoj fazi. Ako još nešto budete htjeli, nekih informacija vezano za sve ovo izrečeno i za sve ovo što smo naveli, mi smo svakako tu dostupni, poslije presice vi možete svakako uputiti neko pitanje, nešto mi možemo dostati sve podatke vezano za ovo što smo rekli do sada. Izvolite. Samo ako vam nije problem ono da se predstavite i da... Na kraju što sam povjetala aktora. Načelnič, iz ovoga što ste rekli za tečnje postavljanje, svašta ste rekli. Mene posebno zanima kao meni koji se bavi biznisom i privrednim kriminalom, da li ste pokrenuli neke aktivnosti vezano za namještanje tendera, javnih poziva koje ste pobrojali vašoj organizaciji, a s obzirom da ste spomenuli istakli vašu saradnju s uvodom za potpuno. Hvala na pitanju. Za sve ono što smo utvrdili nepravilnosti, za sve ono što se vidi da je mogućnost neke zloupotrebe, mi smo naravno pokrenuli i to je zajedno u suradnji sa našim pravobranilaštvom, zajedno sa suradnjom koje je u kontaktu sa timom za borbu protiv korupcije i podizanje kvaliteta. Poduzete suradnje po pitanju ovih nekih stvari koje su evidentirane i koje su urađene. Moj pristup i naš pristup u općini Iliđa zaista nije pristup neki inspektorski, nije policijski, u smislu da ja po cijeli dan rovim i da tražim neke probleme. Ne, kao što ste mogli vidjeti, zaista veliki broj stvari smo uradili, mi radimo i pokušavamo da stvaramo neke nove dodatne vrijednosti. Ono što je možda interesantno reći, a propustio sam, mi ćemo u suradnji sa USAID-om, britanskom ambasadom, dobiti finansiranje revizije poslovanja 2019. i 2020. godine i to će biti najbolji pokazatelj i na osnovu toga ćemo sigurno vidjeti onda još neki niz propusta eventualno kojih je bilo, na osnovu kojih ćemo mi onda na osnovu izvještaja i revizorskog kvalitetnog moći da pokrenemo neke procedure. Za sve ono što mi nađemo i vidimo i ustanovimo da nije u skladu sa zakonom, ukoliko mi možemo ispraviti, poništimo tu neku odluku, poništimo to neko rješenje i uskladimo ga u skladu sa zakonom i obavijestimo naravno nadležne i damo na postupanje svako to pitanje. Evo neki dan ste vidjeli, bila je neka dozvola za odvoz ovoga materijala i nasipa kao nivelacija korita rijeke Željeznice, to je u mojoj ingerenciji, to smo odmah rješenje poništili, obavijestili inspekciju, obavijestili sve nadležne i to smo tako završili. Neke druge stvari, evo kada je u pitanju, ne znam, kada su u pitanju građevinske dozvole, kada su u pitanju ovi uposlenici gdje krši je zakon, gdje ja kao načelnik nemam nekakvu proceduru, neko da pokrenem sem, da obavijestimo nadležne, već je kako se zove to urađeno, ja koliko znam, sa nivoa kontrole da su pokrenute mjere po pitanju toga. Zvala.
malo ću tako pohval. Pojedini privrednici su naveli prije nekih mjesec dana, čim je tako prije pisao da je od vašeg dolaska poništeno 160 građevinskih dozvola koje su već izdate i pravosnažne. O čemu se konkretno radi, o kojim dozvolama? Evo, da li je to povezano sa tim dozvolama, o čemu je pričao gospodin Konakovac na konferenciji prije par dana? Ja sam malo prije, ako ste pratili prezentaciju, iznio i rješenje je 109, obavještenje inspekcije 109 urbanističkih i građevinskih. Od toga je 38 ili 39 bilo građevinskih dozvola. Od toga je dobar dio građevinskih dozvola koji nisu započeti radovi, jedan dio je započeti radovi. I to je samo pitanje građevinskih dozvola. Da bi mogao odgovoriti kvalitetnije na to pitanje, trebao bi znati ne toliko koji privrednik, nego konkretno neke slučaje da nam date pa da to provjerimo. Znači nije to istina. Veliki broj, kao što sam rekao, ovih građevinskih dozvola je već do sad riješeno i ostalo je nekih 10 koji su sad u proceduri rješavanja. Da li će se riješiti, imaju i vezano za te građevinske dozvole su oni izrazili svoje žalbe prema drugostepenom, a to je ministarstvo. Na osnovu rješenja ministarstva ćemo dalje postupati, da li treba obnoviti postupak, da li treba raditi eventualno neke izmjene i dopune regulacionog plana i reći kako na koji način u sklopu zakona da riješimo te probleme. I sve to je pitanje po pitanju građevinskih dozvola i vidio sam, ali evo ne bi dalje da se rekariše, vidio sam da pokušavaju da zloupotrebe to i da naprave, kao što sam rekao, da je to dolaskom ovog načelnika bilo. Ja ne bježim ni od takve odgovornosti, ja sam se uhvatio da riješim taj problem. Svi ljudi, učesnici i svi investitori koji imaju, koji su imali veze sa tim građevinskim dozvolama, koji je god došao na vrata načelnika, razgovarao je sa mnom i da ne kažemo narodski, s pjesmom je izašao iz kabineta načelnika, zato što je doista vidio da ima dobru namjeru da riješimo te probleme. Da riješimo na način kada dobije zvanično sad dokument, pa dok je god živ, dok god postoji ta građevina, više nikad ne mora razmišljati da li će neko doći na vlast, da li će se nešto promijeniti, nego znači da se riješi zaista u skladu sa zakonom. Pa, tako da ti brojevi od 160 i ti neki građevinski, to nije uopšte bio slučaj. Prenapuhana je bila cijela ta priča i ono što je suština ovdje cijelu polemiku i cijelu priču oko građevinskih dozvola je podiglo par ljudi, kao što vi kažete, privrednika, koji su slobodno mogu reći mešetari i koji su bili posrednici između općine Iliđa i krajnjih investitora. Ovdje znači imate investitora, da ne nabrajam imena i prezimena, ono, mislim, nije nekakva tajna, ali ljudi koji grade, koji su pravili svoje poslovne objekte, koji su pravili svoje zgrade, to su firme koje grade, oni su sve bile ovdje. Kod mene samo nisu dolazili na sastanke upravo ti par neki koji su, kako se zove, bili posrednici preko kojih se, i to su oni potvrdili ovdje, jer ovdje je bilo 20 i nešto ljudi koji su bili vezani za tu temu i ovdje su imali sastanak služba prostornog, oni i ja, i oni su potvrdili da su sve informacije o gradnji, da sve informacije gdje se šta može graditi, pod kojim uslovima, dobijali u kafanju. I zamolili me ovdje, to javno zapisnik, načelniče, molim vas, nemojte više da u kafanama dobivamo informacije o dozvolama, šta ko može graditi, tako dalje. Prevedeno u narodski jezik, znači ti posrednici su bili oni koji dođu i uhvate vas kod investitora i kaže možete graditi, da ne kažem kako hoćete i šta hoćete i gdje hoćete, ali ako to bude išlo preko mene. I ja pozivam te ljude koji su imali takva iskustva, ako žele da svjedoče, da dođu i da kažu da, ti ljudi uslovljavali su mi, dali su mi dozvolu po takvim i takvim uslovima za toliko i toliko novca. Kad budemo imali takvog jednog hrabrog investitora krajnjeg, mi ćemo riješiti sve ove probleme. Nijedan od velikih investitora koji su direktni investitori, koji su registrovani na području općine Iliđa, koji zaista žele da grade, dali svoj poslovni objekat, da li svoju stambenu zgradu koju će dalje prodavati i tako dalje, su došli ovdje i našli su zajednički jezik i zajedno rješavamo probleme. Imate situaciju jednu, on će se prepoznati. Veliki graditelj, stambeni zgrada i tako dalje. U trećem mjesecu 2020. godine je podnio zahtjev za izmjenu i dopunu regulacionog plana. Na osnovu kojeg bi gradio zgradu. I ništa nije upitno. U tom prostoru on bi uradio tu izmjenu i dopunu regulacionog plana, dobio bi sve te papire, nego to traje 5 mjeseci. Nekoga je na hodniku sreo ili ga je nazvao na telefon i rekao mu, pa što ćeš bolan ganja to, pola godine dođe ovamo, potpisao mu građevinsku dozvolu, dao je, hajde gradi. Počeo čovjek graditi, naravno čovjek u problemu. I sad se mi vraćamo na onu njegovu prvu radnju.
zahtjev za izmjenu i dopunu regulacijskog plana, šaljemo gore zavodu i tako dalje. I sad on, naravno, je ovdje se izjasnio da će o svom trošku koji košta, ne znam, 30.000 maraka, raditi izmjenu i dopunu regulacijskog plana tamo u tom lokalitetu gdje on to treba da gradi. I on to kad završi, znači nije važno ko je načelnik, nije važno ko je pomoćnik načelnika, ko je inspektor, ništa nije važno jer čovjek ima papire u skladu sa zakonom, gradi i radi. Do sad to nije bilo ovdje, imate velikih problema, neću reći da je sve tako bilo, ali veliki problema po pitanju ovoga, po pitanju gabarita, zna se koliko općina propisuje, do koliko kvadrata propisuje općina, koliko kvadrata ide na ministarstvo kantonalno itd. itd. To je jedna vrlo, vrlo široka tema u kojoj su uključeni svi, jer ovo nije bio problem samo općine i Liđa. Svaka građevinska dozvola koja je izdata, da li je regularna, da li neregularna ili nije važno kad je izdate, vi o njoj kao služba i općina obavijestite i načelnika općine, i inspekciju, i kantonalnog ministra, i zavod za planiranje i sve. I ovaj danas, što je predsjednik ove komisije za zaštitu ovoga svega i tako dalje, je u to vrijeme bio ministar. Kad su izdavale građevinske dozvole na području vodozaštitne zone na Iliđi, jeste li gdje vidjeli da se on očitovao po tome da zaštiti vodozaštitnu zonu i zonu odakle mi svi pijemo vodu? Ne samo Iliđa, cijeli kanton Sarajeva. Evo, mi sad ovdje imamo niz problema, ne možemo da riješimo neku našu kanalizaciju u Butmiru, ne možemo da riješimo saobraćajnicu, zato što imamo cijev koja se zove Hiljadarka, kroz koju prolazi voda za kanton Sarajevo. I sad vi imate na snazi neku komisiju koja kaže zaštita i tako dalje i tako dalje. To je širok problem i široka tema, o to je mogao pričati dugo. Evo, ja se nadam da ste zadovoljni odgovor, ako još ima, evo, zvuk. Jel imamo još pitanja? Evo, ja bih samo iskoristio ovu priliku, pošto ste vi spomenuli ovu preskonferenciju, ona se nije ticala ovih građevinskih dozvola. Ali evo da znate da sam provjerio nakon one preskonferencije. Ono što smo mi vidjeli bez ikakve ulaska u historijat, u gruntu i tako dalje, zemljište u vlasništvu Okija je bilo preko 20 duluma na prostoru gdje su ciberne zgrade. Dosad što sam ja uspio da vidim posljednje preskonferencije. Jer je bila preskonferencija na kojoj su izneseni podaci, pa se neko javio, rekao da to nije i tako dalje. Znači, uvidom regulacioni plan, prostor gdje su zgrade Tibre, znači preko 20 duluma je ono što sam dosad vidio bilo vlasništvo ove firme koja je govorila da nije. Evo i to da riješim, sigurno će vam biti to interesantna informacija. Ako nemamo više pitanja, ja vam se još jednom zaista zahvaljujem. Pozivam vas da pratite ovo što smo iznijeli danas i da, ukoliko ne bude ovako, nas upozorite, ukoliko bude, eto da evidentira. Hvala.